Što je jetreni tumor? Jetreni tumor je abnormalan rastanica u ili na jetri. Tumori u ili na jetri mogu biti benigni ili kancerogeni. Kada se identificiraju, obično se preporuča laboratorijska analiza kako bi se saznalo više o prirodi tumora i razvio odgovarajući plan liječenja za pacijenta. Tretmani za tumor jetre mogu uključivati operaciju uklanjanja rasta, zajedno s kemoterapijom i zračenjem za ciljanje i ubijanje tumorskih stanica u tijelu s ciljem sprečavanja ili zaustavljanja metastatskih karcinoma. Benigni jetreni tumori uključuju adenome jetre, fokalne nodularne hiperplazije i hemangiome. Zloćudne bolesti jetre su obično metastatski karcinom s podrijetlom negdje drugdje u tijelu, ali ljudi mogu razviti i kolangiokarcinome i hepatoblastome zajedno s drugim karcinomima koji se pojavljuju u stanicama jetre prognoza za pacijenta s tumorima jetre varira ovisno o veličini vrsti i preciznoj lokaciji tumora što prije dođe do rasta to je vjerojatnije da će pacijent preživjeti liječenje znakovi jetrenog tumora mogu uključivati bol u trbuhu žuticu i hepatomegaliju povećanja jetre koje može biti opipljivo medicinske slike mogu se koristiti za pregled jetre i identificiranje područja abnormalnog rasta biopsije se mogu uzimati kirurškim putem ili aspiracijom iglom za prikupljanje stanica za pregled pod mikroskopom patolog može pregledati stanice kako bi utvrdio njihovo porijeklo i prirodu ako se operacija preporuča za tumor jetre Pacijent će biti stavljen pod opću anesteziju dok kirurg resektira tumor. Obično se pokušava ukloniti čiste margine kako bi se osiguralo uspješno uklanjanje cijelokupnog rasta. Nakon operacije mogu se raspraviti dodatne mogućnosti liječenja ako postoji zabrinuto zbog maligniteta. U slučaju metastatskog raka, liječenje može biti više nego kurativno u prirodi ako je rak dobro raspoređen u tijelu pacijenta. Uzroci tumora jetre nisu dobro shvaćeni. Kao i drugi karcinomi, oni se razvijaju kada je podijela stanica. Jedan od mogućih uzroka je upala iritacija jetre, jer to povećava promet jetrenih stanica i može omogućiti procvat kancerogenih stanica. Osobe s poviješću bolesti jetre mogu biti pod povećanim rizikom od razvoja tumora na jetri kao i alkoholičari i ljudi koji su naglasili svoje jetre drugim supstancama. Zdrave osobe također mogu razviti tumore, posebno zato što se mnogi karcinomi lako i brzo šire u jetru.